Jamesa Njakal imao je potresnu viziju dok je bio na jedinici intenzivnog liječenja. On je napisao knjigu Vidio sam vječnost. Uistinu je svjedočio. Svjedočio je raju paklo čistilištu. Vidio je samoga Satonu. Ali čuo je Isusa koji mu govori. Ja sam Isus, spasitelj i gospodin. Prostio sam ti sve grijehe. Jamesa Njakal svjedoči da kad je čuo ove riječi, osjetio veliku radost u svom srcu. Je milijune svetaca i anđela kako slave i pjevaju gospodinu. Među svecima vidio i sve preminule rođake. Svi su ga dočekali s osmijehom, raširenih ruku. Govori da je majka Marija ljepša od bilo koje žene. Iz njezinog lica je sijala svjetlo, a on joj je zazvao mama Marija. Molio je gospodina da mu pokaže svoje lice, ali gospod mu je rekao: ovdje nećeš vidjeti moje lice, a vidjet ćeš mu svijet o Haristiji, i to je moje tijelo i krv. Ovdje sam ja duh, i svi koji mi se ovdje klanjaju, čine to u duhu istini. Um su mu tad došli riječi svetog Pavla, da je posljednji Adam, Krist, postao životvorni duh. Isus je rekao da će ga vidjeti u svijetoj Oharistiji, a svijeta Oharistija na zemlji. James Van Jekal kaže da se zbog ovoga njegova vjera u svijetu Oharistiju strostruko umnožila, te da odluči još snažnije propovijedati o stvarnoj prisutnosti Isusa Krista u presvetom oltarskom sakramentu. Pomislio sam, ovo treba govoriti svim ljudima. Ako želite vidjeti Isusa, usmjerite svoj pogled na krv i tijelo Kristovo u Euharistiji. James Van Jekal tvrdi da je čuo glasove anđela kako uzvikuju: aleluja, slava i čast gospodinu. Ali njihova lica nije vidio. Također sreo je svoju mamu koja mu je rekla: James, još nije došlo tvoje vrijeme. Vrati se i dovrši posao. Otac James Van Jekal ostao i zapamćen u hrvatskom narodu nakon desetak seminara održanih u Hrvatskoj, kao gorljivi propovjednik kojeg prate znakova i čudesa. A hrvatskom se narodu često obraća s porukama ohrabrenja i nade. Također upozorio je da ne shvaćamo kršćanski život olako, te da je štetno i lažno propovijedati da Satona i pakao ne postoje. On tvrdi postoje. Vidio sam vlastitim očima, vidio sam vječnost. Vidio sam i raj i pakao, kao nagrada za pravdan život ili kazna za zlodjela. Čistilište je mjesto pročišćenja. Vjerujte, sve sam ovo vidio vlastitim očima. Tvrdi da je vidio nebeski horizont, anđele okupljeno oko presvetog trojstva. Osjetio intenzivan miris tamjana i čuo slatku melodiju nebeske glazbe. Osjećao je da je uronjen ocean milosti. Vidio svetu Faustinu, svetog Franju Saleškog, svetog Ivana Pavla II. Ružu Limsku. A kad je začuo gospodina, tvrdi da to nije bio ljudski glas i da je taj glas duboko prodirao u njegovo srce, da je drhtao i tad se sjetio napisanih riječi iz Biblije. Živa je u istinu riječ Božja i djelotvorna, oštra je od svakog dvosjeklog mača. Prodire dotle da dijeli dušu i duh, zglobove i moždinu, te prosuđuje nakane, misli i srca. Povjeruj ti danas u stvarnu prisutnost Isusa u Euharistiju.